Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Evo, kao predsjedniku stranke, a u ime koalicije stranaka Fokus i Republika na ovim parlamentarnim izborima, čast mi je predstaviti našu listu za 9. izbornu jedinicu. Nositelj liste, dakle svima poznati, Goran Šimić, jedna izuzetna osoba, dobitnik nagrade Ponos Hrvatske, a više o sebi će kasnije on imati prilike reći. Također na našoj listi su i drugi istaknuti kandidati, izdvojit ću samo neke, primjerice Nikša, Ivan Gulam, koji je ujedno i zamjenik predsjednika stranke Fokus, dakle uspješni načelnik općine Pirovac, ali i mnogi drugi istaknuti pojedinci iz prostora ove izborne jedinice. Evo, Ivan je stvarno razvio Pirovac, kad je na čelu Pirovca, koristi sva moguća sredstva, što sa nacionalne razine, što sa županijske, što razine Europske unije, a najsavjesnije naravno i oko vlastitih proračunskih sredstava, i stvarno Pirovac se nevjerojatnom brzinom razvija pod njegovim vodstvom. Evo, ja ću sad redom dati riječ prvo Nikši, pa potom Ivana, na kraju će biti naš nositelj liste. Da li ovu priliku da se predstavimo široj javnosti, pa mi je ovako kao županijski vijećnik mogu biti ponosan što sam na listi u 9. izbornoj jedinici, jedini iz općine Drniš, i drago mi je posebno što sam s ovom ekipom tu koji imaju iza sebe rezultate. Uzet ću primjer Gorana Šimića koji ima preko 150 akcija čišćenja šambora i štakopa. I s toga sam vrlo ponosan i idemo naprijed sa Fokusom i sa ovom ekipom. Kandidat sam na ovim izborima koalicije Fokusa i Republike na 14. mjestu. Zašto sam na 14. mjestu? Pa upravo zato da bi naš Goran Šimić dobio sav onaj fokus koji je potreban. Rijetke su situacije u politici, u javnom prostoru, kada doista puna srca, duše, možete nekoga podržati. Ovo je upravo takav jedan trenutak kada izuzetno mi je drago da mogu na ovim izborima podržati našeg Gorana. On je, rekao bih, jedan od onih likova koje kad se misliš zovi čovjeka, on je onaj čovjek kojeg zoveš, on je onaj koji je uvijek spreman pomoći, on je onaj koji je uvijek tu kada treba onima koji su slabiji u društvu, i stoga mi je doista izuzetna čast podržati jednog takvog velikog čovjeka. Ja vjerujem da i sami građani će prepoznati to, prepoznati sve ovo što on dugi niz godina radi za našu županiju, za sve kraje, sve gradove na području naše 9. izborne jedinice, i doista naša koalicija nije ni lijevo, nije ni desno, ona doista radi za onog malog čovjeka, radi za građane, to mi radimo i u Pirovcu već dugi niz godina, i doista, evo, želim Goranu doista da postane novi saborski zastupnik. Stvarno mi je velika čast biti nositelj ove liste, jako mi je drago da nas podržava stranka Fokusa koja već ima rezultate u svojim gradovima, mjestima i općinama. Posebno mi je drago da je ove ekipe ovdje, to su sve ljudi koji su ostvareni u svom životu i nikakva je namjera nije u politici osim draga za opće dobro. O sebe neću pričat, dosta ljudi zna o meni i o nama. Nemojte gledat lijevo i desno, nemojte da vas razdvajaju, da vas dijele. Izađite, budite glas razuma, jer mi smo sigurno najozbiljnija ekipa trenutno u ovoj izbornoj jedinici. I sretno svima, hvala. Ne treba nas slikati. Možemo se možda zajedno slikati. Moram nas slušati. Možemo. Broj dva. Lista broj dva.